Konstituirajuća sjednica 7. saziva Srednjobosanskog sabora, koji je vodio dosadašnji predsjedatelj Josip Kvasina, počela je uručenjem certifikata od strane predstavnika Središnjeg izbornog povjerenstva za svih 30 novoizabranih zastupnika i njihovim polaganjem prisege. Dosadašnji ministri u vladi kantona Središnja Bosna iz SDP-a Senad Selimović i Nijaz Helez potom su javno obznanili svoje ostavke na te dužnosti kako bi mogli preuzeti mandate u saboru. A tada je na red dolazi i konstituiranje klubova naroda, i to tri kluba, Hrvatski s 11 zastupnika, Bošnjački s 18 i Srpski sa samo jednim zastupnikom. Hrvatski je klub za predsjednicu izabrao Lidiju Bradaru, a na čelu Srpskog kluba je jedini zastupnik te narodnosti Nikola Simić. Problema nije trebalo biti ni u klubu Bošnjaka, odnosno nisu ih očekivali u SDA, koji su s 8 zastupnika očekivali predsjedatelja tog kluba. No, zastupnici DF-a su se priklonili SDP-u i SBB-u, te na taj način za predsjedatelja izabrali Senada Selimovića iz SDP-a. Time je počelo, a nastavilo se potom i dalje tijekom sjednice, kada je postalo očito kako zastupnici DF-a, barem danas, ne misle praviti koaliciju s SDA. Nakon izbora povjerenstva za izbor i imenovanje te administrativnog povjerenstva, zastupnici su predali i nominacijske liste kandidata za izaslanike u Dom naroda parlamenta federacije, koje trebaju prvo ići na provjeru u Središnje izborno povjerenstvo prije konačnog izbora. Da stvari neće funkcionirati prema sporazumu Čović i Zadbegović-Komšić, potvrđeno je već i kod izbora predsjedatelja i dva zamjenika sabora. Naime, jednoglasnu potporu dobio je Josip Kvasina, dok Edin Mašić iz DF-a i Nikola Simić iz SDP-a nisu dobili potrebnu većinu glasova. Time je i okončana današnja konstituirajuća sjednica sabora kantona Središnje Bosna. Vidjeli ste, očevici ste da je samo prijedlog kluba zastupnika Hrvata dobio potrebnu većinu, ostala dva prijedloga kluba Bošnjaka i kluba Srba nisu dobili. Očito je da će trebati još malo političkog usuglašavanja da se i to završi. Smatram da to neće neki biti veliki problem. Evo, svjedoci ste da nekakve dogovorene koalicije na federalnoj razini se ovdje ne poštuju, nisu, sad je to stvar tih stranaka koji su potpisali tu koaliciju, i nadam se da će to u narednom periodu se ti nekakvi nesporazumi usuglasiti, riješiti, da ćemo i ovo što nam je preostalo da izabremo još dvojicu kolega u vodstvo sabora iz reda Bošnjaka, iz reda Srba, i da to neće biti neki veliki problem. Pa ja se iskreno nadam da ćemo ga uspjeti prevazići, da će ti naši pregovarački timovi uspjeti riješiti ovo što se desilo. Mislim da je Hrvatska demokratska zajednica danas do kraja pokazala principijelnost, da za nas vrijedi partnerstvo koje je potpisano prije dva dana između naša tri predsjednika stranaka, znači između Hrvatske demokratske zajednice, Stranke demokratske akcije kao našeg prvog partnera i naravno Stranke demokratske fronte. Međutim, mi smo danas vidjeli da to je taj sporazum narušen i o programskim načelima i svemu onom što se naši predsjednici dogovorili. Mi smo zato danas ovako reagirali na saboru. Što se nas tiče, dok se ne ispoštuje dogovor, ovakvo će stanje biti. Mi smo postupili po dogovoru Hrvatske demokratske zajednice, SDA i Demokratske fronte, koji je potpisan od strane naših predsjednika. Vidite, problem je u DF. Moramo biti iskreni do kraja. Mi imamo dogovor na nivou države, na nivou federacije, da idu ove tri stranke, SDA, HDZ i DF. I danas se pokazalo da ovdje funkcioniše između dva partnera, SDA i HDZ. DF je očito iskočio. Da je DF neutralan, pa dobro, nekako bi mogo isvatiti, ali DF je skupa sa SDP-om i sa SBB-om. Prema tome, oni su narušili taj dogovor i mi se pridržavamo dogovora, i sve dok dogovor bude na snazi, sve dok nam ne kažu naši predsjednici iz Sarajeva da on ne važi, mi ćemo se pridržavati tog dogovora. Želim samo reći da ću normalno tražiti sastanak s predsjednikom Izetbegovićem, da ću tražiti da se razriješi ova situacija, ili ćemo biti ili nećemo biti. Ako nam da odriješene ruke, mi ćemo tražiti drugog partnera, ja sam ubijeđen da smo blizu tu. Ali evo, sad još uvijek je dogovor na snazi, mi ćemo ga se pridržavati. Od predstavnika DF-a nismo uspjeli dobiti izjavi, jer su svi po završetku sjednice odmah napustili sabornicu. Ostaje vidjeti kakve će biti reakcije vodstva tri stranke.